Dijete moje, ne scrollaj dalje, dopusti mi da se sada pomolim za tebe. Ako prihvaćaš ovu molitvu, napiši amen u komentarima i podijeli je s onima koje voliš. Gospodine, ti znaš sve njezine brige i tjeskobe, znaš teret koji nosi u svom srcu. Molim te, utješi je u ovom trenutku i ukloni tugu iz njezine duše. Oslobodi je od tjeskobe i okruži je svojim mirom kao štitom. Gospodine, ti vidiš svaku situaciju s kojom se suočava i znaš svaku vlast na njezinoj glavi. Blagoslovi svaki dio njezina života, pomozi li hodati putem kojim ide i ispuni njezino srce tvojom ljubavlju i mirom. Najvažnije, oprosti njoj i cijeloj njezinoj obitelji, onima prije nje, onima koji su sada s njom i onima koji će doći poslije nje. Očisti je od grijeha mladosti, skrivenih krivnja i svega što je vuče unatrag. Ukloni svako prokletstvo, teret i bol ne samo iz njezine duše, nego i iz duša njezinih bližnjih. Daruj milosno srce, zaštitu u njihovom domu i novi život u tvojoj milosti. Da naša Božja pomoć doći k tebi.